Za Kraljevo Sutjesko i sjedište dvaju bosanskih kraljeva nema državnog novca. Nema ni za hrvatsko društvo napredak previše, ne odgovara politici. Siča se daje preporod jer za njih nema ko da lobira u vrhu države tamo gdje novac doniraju da bi ponovno bio doniran. Kad kontrole nema, ona zna bolje od drugih. Borjana od Livna, u tišini. Merila Dizdarević. Frano Krišto, student je. Livnjak kojem je, kaže, kao i većini sugrađana život na čekanju. Nije uz vladajuće, pa posla nema, kaže. Izrevoltiran stanjem u sredini gađao je HDZ-ovu državnu parlamentarku Borjanu Krišto s dva kamena. Moram priznati da mi je žao, prije svega zato što sam i svojoj obitelji na neki način nanio štetu i ono nacrtao sam na svima metu na čelo. Možda je sad smiješno reći, ali sigurnije sam se osjećao dok sam spavao u pritvoru nego kad sam spavao u svome domu. Pa malo me je strah od odmazde, moram priznati. Tvrdi, nije imao namjeru ozlijediti Borjanu Krišto, ali jasan je, napada je ipak bilo. O tome Krišto pred kamerom mreže šuti. Šta je posljedna napada na vas? Draža su joj očito saopćenja za javnost. Tamo je konkretnija. Piše da iza svega stoje nalogodavci koji vrše medijsku hajku. Napad karakteriše političkim. Svima onima koji smatraju da na ovakav surov, nasilnički i neljudski način planiraju zastrašiti me i spriječiti u političkom djelovanju, poručujem da se to neće dogoditi sve dok imam podršku svog naroda. Podrške svog naroda nema u potpunosti, tvrdi Frano Krišto. Odbacio je navode o politički motiviranom napadu, ali se boji političkog etiketiranja. Strah me, naravno da me je strah. Pogotovo toga političkog etiketiranja, jer evo već su sad počeli kao, budući da sam ja to napravio, ja nisam Hrvat, ja nisam katolik, nisam HDZ-ovac. Dakle, ja sam onaj Hrvat kakav ne treba biti. Dodjela 100.000 maraka u udruženju Hrvatska žena Livno od strane vijeća ministara BiH za prošlu godinu bila je kap koja je prelila čašu, pa je Krišto napao Krištu zbog sumnji da su rodbinske veze bile ključne za dobivanje budžetskih sredstava. Naime, livenskim udruženjem koje je dobilo ovaj iznos u to vrijeme rukovodila je Tihana Krželj, zastupnica u Skupštini Livanjskog kantona i snaha Borjane Krišto. Donirana sredstva, udruženje donira Livenjskoj crkvi, u čije je ime i apliciralo za projekat. Tihana Krželj tvrdi sve je bilo transparentno i brani. To su neke političke igre prema gospođi Krišto. Ja sam bila samo jedno ulje na vatru. Ima li to veze sa sukobima i unutar HDZ-ovog vrha, Krželj ne precizira, ali ne smiruje se u livenskom kraju, pa i zbog pozicije crkve i livenskog župnika u cijeloj priči. Krželj objašnjava. Župna crkva je prethodno aplicirala za završetak crkve u Guberu i nije imala pravo da ponovo aplicira. To je jedini razlog zbog kojega smo mi izišli u susret župniku na njegovu zamolbu. Frater Vinko Sečaja moli udruženje da pokušaju svojom devitljivošću iznaći barem dio sredstava za sanaciju i rekonstrukciju župne crkve u Livnu. Molba je udruženje odaslana 15. septembra 2016. godine, 21 dan poslije apliciranje projekta. Podnosila se Tihana Krželj, ali ugovor o preuzimanju sredstava potpisala je nova predsjednica. Sada, međutim, u Livenjskoj crkvi odustaju od 100.000 maraka. Da provjerimo, uputili smo se u župni ured u Livnu. Župnik se čaja, slučajno ili ne, na dan naše posjete. Nije uključio, nema ga. Nema ga. U javnosti je poznato tek da je od novca odustao zbog javnog mišljenja i sveukupne atmosfere u Livnu. Negoduje javnost i opozicija. Tvrde, većina udruženja paravan su koji služe za namirivanje izbornih obećanja. Htjeli smo pomoći. Vladajući su htjeli pomoći sebi, tvrde kolege iz skupštinske klupa. U priči o dodjeli donacija ne vjeruju. Sve je, kažu, razotkriveno, pa i crkva. Pozadina je da svećenice stavljaju ulogu jedne političke stranke, premda dotični fratar javno se deklarira kao pripadnik stranke, u najmanju ruku trebao bi biti neutralan, može imati simpatije, ali stavlja se u zaštitu i na prvim skupovima, odnosno na skupovima političkih stranaka, nazočit, zna se kad se nazoči, ali jednostavno evo i onda na misama ti visoki dužnosnici su pretplaćeni za prve klupe u crkvama gdje bi trebali svi biti isti od najmanjega do najvišega, onaj najbogatiji, najsiromašniji, ali jednostavno evo to je izmaklo kontroli i to pomalo izaziva obijest kod naroda. Zavisno od tome ko je na vlasti, osnivaju se udruge, dobijaju se novci koji služe za financiranje stranaka i o kojemu niko ništa ne poduzima.
Zašto je Livenjska crkva od brojnih udruženja odabrala upravo udruženje na čijem je čelu bila snaha Borjane Krišto? Da li je pod dovitljivošću koje fratra Sečaja navodi u molbi podrazumijevao upravo rodbinske odnose Kržalj sa Borjanom Krištom? Koga i da li štiti? Pitanja su na koja nismo dobili odgovor jer na naše telefonske pozive župnik nije odgovarao. Priča vodi dalje. U Kraljevu Sutjesku, za koju nema državnog novca, tražili podršku za restauraciju arhiva, dobili ponižavajućih 1.500 maraka. Odbili su, zahvalili na podršci i upozoravaju. Sve što je označeno, dakle, to je znak da treba što prije restaurirati. Dakle, ako se restaurira kasnije, dakle, to može znak da knjiga može propasti. Primjer drugi, Hrvatsko društvo Napredak. 1.000 maraka dodijeljeno je njihovom sjedištu u Sarajevu. Nije pomogla ni žalba, pa su novac odbili. Posrijedi je milostinja koja Napretku ne treba, stav je Franje Topića, predsjednika društva, ističu u Napretku. Taj odnos smatra na neki način podcjenjivačkim i ne, pogotovo ako se uzme u obzir da neka druga društva sa puno kraćom tradicijom, za koja čak ponekad ne znamo ni čim se točno bave, dobivaju drastično veći, dobila su drastično veći iznos, gotovo iznos koji Napredak ima na godišnjoj razini. Priča je otvorila i pitanje zloupotrebe i dobijanja sredstava od različitih nivoa vlasti, jer su pojedini dobivali sredstva od svih, a drugi nikad, ni od koga. Godinama je udruženje Hrvatska žena Livno dobijala sredstva od svih nivoa, pa je jasno da je politički aktivizam u livenskom nevladinom sektoru poželjen. Sve par sitnih projekata, sve ukupno 8.000 maraka za ovih 9 godina. Sve bilo transparentno? Sve transparentno, po zahtjevu, po projektu, sve 2.500 maraka, par projektića sitnih. U javnosti su procurile druge informacije i to da je 2008. godine Borjana Krišto kao predsjednica federacije podijelila 150.000 maraka neprofitnim organizacijama, među njima i u udruženju svoje snahe 10.000. Pred kamerom Krišto i o tome šuti. Zbog čega ne želite komentar sa dešavanje? U saopćenju ne demantira navode da je bilo utjecaja i da su rodbinski odnosi bili ključni za odobravanje spornog iznosa. Ta udruga Hrvatska žena Livno, to je fiktivna udruga HDZ-a. Na čelu te udruge je bila nevjesta gospođe Borjane Krišto, Tihana Krželj, za koju smatram da je samo žrtva zapravo jednog šireg političkog igrokaza, a potpredsjednica udruge je njezina kućna pomoćica, koliko sam upućen od ljudi, mislim, gospođu osobno ne poznajem. I dakle, dovoljno vam je samo zbrojiti 2+2 i jednostavno ćete dobiti odgovor. Dakle, to je samo za izvlačenje para. Na ovakve pojave Frano Krišto otvoreno ukazuje, bez kamenja će o buduće i na čemu se ne piše dobro, niti to o budućem politologu pristoji. Ali nastavit će kritikovati vladajuće, poput HDZ-ove zastupnice Krišto, koja godinama živi od plata s budžeta federacije ili države. Njena briga je kako zaraditi više od 85.000 maraka, kako je navela u imovinskom kartonu, kako povećati ušteđevinu od 75.000, voziti skupocjeno vozilo, održavati kuću. Osim toga, i dalje se čuju negodovanja zbog odluke po kojoj je za izgradnju nacionalnog groblja u Hrvata na Bilima povrh Mostara dodijeljeno 100.000 maraka. Tamo bi trebalo biti podignuto više od 30.000 križeva za, kako stoji na web stranici, žrtve partizansko-komunističkog terora. Istovremeno, neprocjenjivo vrijednom samostanu u Kraljevoj Sutjesci odobreno je samo 1.500 maraka, a Bošnjačkoj zajednici kulture Preporod svega 8.000.